Nakon 6 godina njihovog ekskluziviteta i vlasništva nad parlamentarnim životom BiH dočekali smo novu realnost da se odluke i zakoni u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH mogu donositi bez SNSD-a. Ovo je na X nalogu objavio predsjednik PDP-a Branislav Borenović nakon jučerašnje sjednice Doma naroda parlamenta gdje se uspostavila većina bez SNSD-a i HDZ-a. Nisu kukali i pozivali na interese srpskog naroda kada su zaustavili ukidanje akcize u Domu naroda tokom divljanja cijena goriva. Nisu pozivali na interese srpskog naroda kada su spriječili smanjenje stope PDV-a na osnovne životne namirnice i lijekove, kada je smanjenje cijena goriva i osnovnih životnih namirnica bilo u interesu svih naroda i ljudi u ovoj zemlji, pa i mog srpskog, nisu htjeli izglasati te izmjene. A sada se pozivaju na narodni interes kada se popunjavaju mjesta u parlamentarnim komisijama u skladu sa brojem delegata, što je normalna praksa u svim demokratskim društvima u cijelom svijetu, naveo je Borenović.